Svetište crkve u Hrvata i župa u Maglaju svečano je 12. svibnja proslavila blagdan svog nebeskog zaštitnika, svetog Leopolda Mandića. Misu na kojoj je sudjelovalo oko 2000 vjernika, predstavio je pomoćni biskup prvobosanski monsignor Pero Sudar u koncelebraciji s 30 svećenika, među kojima su bili žepački dekan fra Zdravko Andžić, te župnik velečasni Josip Jelić. Nakon uvodne procesije s relikvijom svetog Leopolda, na početku svete mise nazočne je pozdravio velečasni Jelić. U svom obraćanju uputio je pozdrav svim hodočasnicima koji su pristigli iz raznih krajeva BiH te Hrvatski. U prigodnoj propovjedi monsignor Sudar najprije se ukratko osvrnuo na život svetog Leopolda, napomenuši kako je on rođen prije 150 godina. 1976. Papa Pavao VI svog rastom malenog, životom neznatnog čovjeka redovnika, kapucina, proglasio blaženikom katoličke crkve. I kao da je sam papa osjećao potrebu da objasni zašto ga proglašava. I tada u svojoj propovjedi jedan od najvećih papa u povijesti katoličke crkve kaže: mi danas pred sobom gledamo čovjeka koji je bio živa slika Isusa Krista. Na kraju svete mise prije zaključnog blagoslova prisutni su izmolili molitve svetom Leopoldu, a riječi zahvale svima koji su pomogli u organizaciji patrona izrekao je župnik Jelić. Evo, svake godine ovdje vjernici, hodočasnici na blagdan svetoga Leopolda Mandića slijevaju se u svetište Maglajsko. Mi imamo u Vrbosanskoj nadbiskupiji 5 službenih svetišta i svako svetište ima svoje posebnosti, ima svoje razlike. Mogu reći sigurno da ovo Maglajsko svetište jest jedno lijepo svetište, toplo svetište, svetište koje ljudima daje i omogućava izlječenje njihove duše, njihovoga tijela, njihovih rana koje nose u svome tijelu i u svojoj duši. Samoj proslavi nebeskog zaštitnika župe i svetišta u Maglaju prethodila je trodnevna priprava, a svete mise su slavili velečasni Jakov Filipović, monsignor Pavo Jurišić i velečasni Jakov Kajenić.